Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u jezikolovljenje s Enom. Danas ćemo reći ponešto o upotrebi glagolskog priloga sljedeći i pridjeva sljedeći. Kada se koji od njih koristi, u kojim situacijama. Odmah da razjasnimo, niti jedan nije nepravilan, samo trebamo naučiti u kojim situacijama ćemo koji koristiti. Sljedeći, dakle pisano sa ije, je glagolski prilog nastao od glagola slijediti i on je nesklonjiv. U opreci je sa pridjevom sljedeći koji je sklonjiv. Sljedeći dan nema sljedećega dana, sljedećem danu vidimo da je taj pridjev sklonjiv. Sljedeći se dakle kao glagolski prilog odnosi na činiti što tako da koga slijedimo. Smislom se vezuje uz glagol slijediti, a sljedeći je pridjev nastao od glagolskog priloga slijedeći. Najčešće taj pridjev dolazi uz imenicu, sljedeća stranica, sljedeći dan, može preuzeti ulogu imenice, a kad preuzima njenu ulogu, možemo zamisliti imenicu. Primjerice, neka uđe sljedeći. Ako tako glasi rečenica, mi možemo zamisliti da stoji sljedeći pacijent, sljedeći gost, pa ćemo znati da se tu radi o pridjevu. Isto tako, pridjev sljedeći ne preporuča se pisati prije dvotočja kada ispod slijedi nabrajanje u stupcu. Primjerice, ako mi kažemo potrebno je kupiti, nećemo napisati potrebno je kupiti sljedeće pa dvotočje, nego ćemo napisati potrebno je kupiti dvotočje i onda ćemo nabrajati pomoću zamjenica zamjenicu pokaznu ovaj, ova, ovo, ovi, ove, ova. Dakle, potrebno je kupiti dvotočje, ove hlače, ovaj šešir, ovaj ruksak i tako ćemo nabrajati. Nećemo pisati potrebno je kupiti sljedeće pa dvotočje. Pa još dvije rečenice kojima ćete vidjeti razliku sljedeći i sljedeći. Dakle, slijedeći svoju videću pratiteljicu, došla sam do studija. Dakle, slijedila sam nju, to sam činila tako da ju slijedim, tako sam došla u studio. A u čekaonicu je ušao sljedeći pacijent, nema sljedećeg pacijenta, vidimo da je tu pridjev u pitanju, može se sklanjati. Slično je i sa svjetleći i svjetleći. Opet nam je svjetleći glagolski prilog, a svjetleći je pridjev. Imamo rečenicu svjetleći na nebu, zvijezde su nam pomogle pronaći plažu. Znači, kako zvijezde su nam pomogle tako što su svjetlile, to nam je glagolski prilog. A za rođendan sam dobio svjetleći štap. Nije bilo svjetlećeg štapa, vidimo da nam se tu radi o pridjevu. Nadam se da ste shvatili ovu razliku i do sljedećeg gledanja vas pozdravljam.